Poštovani gledatelji, nastavljamo s programom N1 studio uživo. Sa mnom je sada Frane Šesnić, direktor Razvojne agencije Zagreb, ali i član Skupštine etične banke. Dobar dan, dobrodošli. Hvala lijepa, pozdrav svim gledateljicama i gledateljima. Ne samo član, nego i predsjednik Skupštine zadruge za etično financiranje. Puno se spominje to etično u sklopu banke, u sklopu financiranja, u kontekstu u kojem trenutno u Hrvatskoj zapravo pratimo ulogu banaka i malo tko će reći da je ta uloga etična. Pa po čemu je ova etična banka etična? Pa možemo reći da smo odabrali jedan model koji zapravo za cilj ima stvaranje nove vrijednosti, odnosno financiranja proizvoda i usluga koje zapravo stvaraju neku novu vrijednost. Nema, na primjer, u takvu banku ne možete dignuti potrošački kredit koji je nenamjenski, već isključivo se mogu financirati projekti, odnosno proizvodi koji stvaraju dodanu vrijednost i nekakvu širu društvenu korist. Dakle, sami minusi po tekućim računima zapravo ne bi bili financirani, a i znamo da oni dosta opterećuju građanstvo jer su kamate prilično visoke, pa možemo pogledati i naše tekuće račune kakve su kamate tamo čak i 10%, što je prilično nezgodno za mali kućni budžet prosječne hrvatske obitelji. Pa ko se obraća etičnoj banci? Pretpostavljam da to velike tvrtke i nisu ili jesu. Zadruga je zapravo radi na formatu i principu jedan član, jedan glas, tako da zapravo ili velika tvrtka ili jedna fizička osoba zapravo imaju isti utjecaj na politike koje kreira zadruga, odnosno banka koja bi bila osnovana putem te zadruge, jer zapravo ideja da zadruga bude jedini osnivač banke, a da svi osnivači preko zadruge zapravo kontroliraju sam rad banke. Ko su, možete li istaknuti neke projekte koje etična banka financira? Pa etična banka zapravo u ovom trenutku ne financira toliko projekte zato što sama po sebi nije kreditna institucija. Ona kroz nekakve programe Europske unije može financirati određene baš projekte u smislu transfera nekih novaca koji su dedicirani za razvoj određenih, možemo reći više onako karakteristika poduzetništva u smislu socijalnog poduzetništva, jer zapravo ne funkcionira na komercijalnom razini. U par projekata se zapravo, koji su dobro mapirani bili od strane zadruge za etično financiranje, uložilo isto tako od strane drugih članova. Zapravo je ideja zadrugarstva i biti član jedne takve zadruge da se upoznaju međusobno članovi i oni koji imaju možda nekakav višak kapitala i oni koji imaju konkretne proizvode, da se na neki način oni povežu, ne na neki način, nego vrlo konkretan. Tako da ovi koji imaju višak kapitala žele ga negdje dobro uložiti, a ne žele ulagati u recimo nekakve stvari koje nisu možda njima prihvatljive, bez obzira da li to moralna razina prihvatljivosti ili neka druga. I kad cijeli taj koncept stavite u smislu da se ipak stvara nekakva nova vrijednost, da se ne ide u nekako kreditiranje neplanirane potrošnje onako beskonačno, kao što to kod nas jako često prakticira. Znači, uglavnom regularne banke financiraju te potrošačke stvari poput kredita za auto, tih minusa koje smo spominjali, revolving krediti. Sve to zapravo opterećuje građanstvo, a ne stvara dodanu vrijednost, nego nas samo čini na neki način ovisnima o tim financijskim instrumentima koji ništa novoga ne stvaraju, već zapravo potiču i sam uvoz. Možete li mi biti malo konkretniji što se tiče same uloge u hrvatskom gospodarstvu? Recimo, u gospodarstvu u kojem uglavnom slušamo o strateškim tvrtkama i u kojima već preko godine dana pratimo jednu prilično dramatičnu priču s Agrokorom, ali i s INOM. Da, situacija je u Hrvatskoj tako prilično, možemo reći, loša, ali ono što je na neki način budućnost koju se trebamo definitivno okrenuti, a koja se pokazala kroz prošlost da je dobar model, a to je okrupnjavanje malih proizvođača koji zapravo imaju iste probleme. I zapravo je zadruga jedan dobar model koji je i globalno prepoznat. Poznate su i europske, a ja bih rekao i američke kooperative, a možda i definitivno i na ostalim kontinentima dobro funkcioniraju. Zapravo radi se o tome da se ljudi okrupnjavaju, udružuju i samim time strateški nastupaju na većim tržištima gdje kao pojedinci koji nisu članovi nekakve interesne zadruge ne mogu samostalno uopće konkurirati
idemo prema nekakvom, prema globalizaciji i tu mali proizvođači definitivno nemaju prostora, ne mogu konkurirati, ne mogu ulagati u marketing, ali kad bi se okrupnili na razini zadruge, bilo je to nekakva nacionalna zadruga, regionalna zadruga ili možda i transnacionalna zadruga koja okuplja nekakve proizvođače zdrave hrane ili nekih drugih proizvoda koji bi na neki način substituirali i uvoz koji je jako potenciran, pogotovo u Hrvatskoj. Vidimo koliko je uništena i mljekarska industrija u Hrvatskoj. Mislite da bi, jača organiziranost u vidu zadrugarstva mogla spasiti mljekarstvo? Ma definitivno, ne samo mljekarstvo, nego bilo koju industriju proizvodnje u Hrvatskoj. Pa pogledajte super primjer, recimo industrije, mesne industrije u smislu proizvodnje pršuta, gdje su se zapravo na neki način povezali upravo kroz zadruge proizvođači svinja u Slavoniji i sušare u Istri i u Dalmaciji, koji zapravo koriste te resurse, odnosno ovoga, svinjske polovice koje trebaju se sušiti za određene suhomesnate proizvode. I to zapravo jako dobro funkcionira. Koliko je to zadrugarstvo prepoznato kod nas, a koliko ima jednu možda negativnu konotaciju s obzirom da je to pojam koji dolazi iz bivšeg sistema? Pa da, ali ja bih rekao da su zadruge funkcionirali prije tog bivšeg sistema. Možda su kroz taj bivši sistem malo bile onako dosta u negativnoj konotaciji, jer su ljudi bili prisiljeni na neki način biti orijentirani prema tim zadrugama, a i pitanje je bilo njihove smislene održivosti. Međutim, u svijetu definitivno postoje dobri modeli. Osobno znam u Argentini kako super kooperative funkcioniraju, do te razine da imaju svoje maloprodajne lance, da imaju svoje antene, znači koje onda iznajmljuju operaterima za funkcioniranje mobilnih mreža. Isto tako imaju sve benzinske stanice i bilo kakvu drugu infrastrukturu. Ono što je jako bitno da oni koji se okrupne kroz zadrugu, ti članovi zapravo mogu dobiti puno povoljnije uvjete ako zajedno nastupaju prema nabavi resursa kojim trebaju za razvoj svojih proizvoda, a isto tako mogu biti konkurentni u pružanju, u prodaji svojih proizvoda koji su finalni njihovi outputi. Smatrate li da bi pojedini proizvođači prošli bolje u slučaju s Agrokorom da se više išlo na koncept zadruga, zadrugarstva? Pa evo, ja bih volio u nekom idealnom svijetu, kad sam vidio problem Agrokora kao običan građanin Hrvatske, sam smatrao da bi mi trebali biti toliko svjesni da pokušamo Agrokor transformirati u jednu zadrugu, jel, koja bi bila u interesu svih građana Hrvatske. Mislim, možemo sad reći ovako, možda malo i filozofski, da se i dogodila nacionalizacija Agrokora kroz ove procese gdje se država jako duboko uvukla u sve sfere poslovanja Agrokora i gdje sad tu pokušava izvući nešto od svega toga skupa na ovaj ili na onaj način, ali da smo bili tu kreativni i da smo taj zakon, takozvani Lex Agrokor, usmjerili u tom cilju, mislim da bi i ljudi bili puno motiviraniji i da kupuju unutra i da bi zapravo možda to bio jedan od mogućnosti spasa možda ne takve jedne tvrtke, ali možda njezine transformacije u nešto što definitivno treba Hrvatskoj. Mi moramo na neki način okrupniti naše proizvođače i moramo im dati kanale prodaje i jednostavno naći način na koji oni mogu jednostavno i sigurno plasirati svoje proizvode kroz nekakvu malu prodaju koja može biti dostupna svakom građaninu, a ne da mi moramo kao građani tražiti koji je to OPG koji ima danas nešto što meni treba, nije lako doći do njega. Jer ne možemo biti ni na tržnici svaki dan od tog i tog trenutka dok je tržnica otvorena, ali smatram da jedan lanac maloprodajni koji nudi hrvatske proizvode ima veliku šansu, samo je pitanje tko će ga uspostaviti. Kada govorimo o konceptu većeg okrupnjavanja, kako se coworking uklapa u čitavu tu priču? Što je točno coworking i koliko je također prepoznato u Hrvatskoj? Pa coworking je jedan jako zanimljiv koncept koji je nastao ima 10 godina u svijetu. I zapravo kroz njega ljudi percipiraju razne vizualizacije, kad kaže coworking. Nekom je to open space gdje ima puno mladih ljudi koji su onako kreativni i jedan drugome nešto dobacuju i kreiraju neku novu vrijednost, neki novi proizvod, neku novu uslugu. Međusobno puno komuniciraju, to je možda recimo nekakva karakteristika takvog prostora. Dok bi ja rekao da je coworking zapravo mjesto gdje definitivno ljudi koji imaju nekakva iskustva koje stekli u svojim
svojim školovanjem, svojim dosadašnjim iskustvom u raznim tvrtkama, možda i globalnim tvrtkama, možda i nekoj manjoj tvrtci, ali su sazreli u sebi dovoljno toliko da kažu ja bih želio biti samo održiv, volio bi raditi sam za sebe, nemam ideju da otvorim tvrtku koja će zapošljavati 5 ili 10 ljudi, želim biti čisto samo održiv i njemu treba nekakav prostor. Zapravo, kad otvorite tvrtku i radite od doma, što je alternativa coworkingu, dosta je neozbiljno kad imate sastanak pa da ga održavate u nekakvom kafiću obližnjem ili ne znam, na nekom javnom mjestu. Zato coworking je jedan prostor gdje možete doći, imati svoje radno mjesto, možete imati sobu za sastanke ako primate nekog klijenta, a isto tako imate jednu pozitivnu atmosferu onih drugih koji su u istoj situaciji kao i vi. I isto tako ako vam treba nekakva pomoć, uvijek će vam tu neko rado uskočiti. Jer to su ljudi zapravo koji imaju vrlo slične probleme kao i vi. Coworking možemo spojiti i sa zadrugom. Mm-hmm. Dakle, znači cilj je samoodrživost, samoopstajnost, opstojnost svega toga skupa. I uvijek su ljudi u takvim okruženjima spremni jedni drugima uskočiti i pomoći sa nekim iskustvom kojeg jedna osoba ima, a druga nema. Kako to izgleda u praksi? Gdje je to zaživjelo osim u gradu Zagrebu? Pa to zapravo živi globalno. Govorimo o Hrvatskoj sad, konkretno. Da. Pa imamo dosta primjera u Hrvatskoj koji funkcioniraju, imaju u gradu Zagrebu. Mi smo prije nekoliko godina, čak u Golikovoj gdje smo počeli naše djelovanje, odvojili jedan dio prostora gdje smo zapravo definirali da to bude taj coworking prostor koji će biti namijenjen. Mi smo detektirali freelancere, ali više onako visoko obrazovane koji žele biti u jednom pozitivnom okruženju i koji se nadopunjuju sa članovima tehnološkog parka, tvrtkama koje kod nas djeluju, da budu nekakve komplementarne djelatnosti u tom smislu. To su uglavnom bili kreativci, nekakvi arhitekti, dizajneri, produkt dizajneri i slično, kojima jednostavno odgovara takav model prostora i zapravo većina njih naglašava tu prednost tog umrežavanja, komunikacije sa drugima i zapravo to ih inspirira i potiče na stvaranje stvarno novih usluga i stvarno događaju se vrlo, vrlo pozitivne stvari. Koliki je prostor koji u Zagrebu djeluje, u kojem djeluju? Da, pa grad Zagreb je, mogu reći, stvarno u zadnjih par godina napravio velike iskorake u odnosu na ono što je bilo u nekim početcima, 90-ih kad smo krenuli kao tehnološki park u Drvinju. Prošle godine grad Zagreb dao paviljon 12, prvi kat, gdje je 7300 kvadrata stavljeno u funkciju prostora koji je namijenjen mladim tvrtkama, novostvorenim tvrtkama, takozvanim start-upovima, a u okviru toga... Koliko ih to košta? Koliko to košta mlade poduzetnike, nazovemo ih tako? Pa možemo reći da je to stvarno vrlo, vrlo banalan trošak, ali ono što je bitno, oni imaju jako strogu selekciju. Dakle, mi u tehnološki park ne puštamo uslužne i trgovinske djelatnosti, nego isključivo proizvodne. Znači, i to mora biti tvrtka koja ulazi unutra, mora imati jednu razinu tehnološkog proizvoda, inovativnog proizvoda. Praktički i one koje etična banka financira, to su više manje ti koji mogu onda djelovati u tim prostorima. Pa mogli bi reći da je upravo to tako. Znači, uvijek je bitno stvaranje nove vrijednosti. Europska unija definitivno kroz sve programe i mjere koje radi, uglavnom naglašava da se, ako se financira nešto, financira se stvaranje vlastnog proizvoda i nove dodane vrijednosti. Ili to onda praktički više manje samo ono što dolazi iz STEM područja? Ne mora nužno biti. Mi imamo i nekakve proizvode koji nisu nužno u STEM području. Iako je to jako važno područje i mi smo sad i ugostili, imali smo jučer jednu aktivnost gdje je Irim zapravo radio jedno finale školske djece iz osnovne škole u STEM području i natjecanje u robotici. To je bilo prekrasno, ovaj prostor koji je tu u pozadini je bio pun djece, ja sam baš uživao proći kroz njih, vidjeti kako su oni zapravo uneseni u to. I ono što me isto iznenadilo, ima puno curica, dakle ima s obe strane i dečki i cure jako su percipirali taj projekt, uključeni su i oni su tako jučer kreativno zaneseno vozili svoje robotiće po našem prostoru. Zapravo oni su budući stanari, vjerujem da će puno njih, velika većina kad stasaju, kad odluče što žele sa svojim životom konkretno napraviti, upravo biti korisnici ovakvih prostora gdje će svu kreativnost dovesti, ja bih rekao, do jednog konkurentskog vrhunca koji može biti globalno prepoznat. Pitanje za kraj je neizbježno zapravo nakon onog što ste rekli, a to je promatramo jednu vrlo, vrlo težak napredak obrazovne reforme u Hrvatskoj. Ta reforma stavlja naglasak svakako na STEM, ali kako ocjenjujete
taj tijek, pogotovo s obzirom na čitav niz političkih prepreka koji se nalaze ispred te reforme? Pa da, evo, svjedoci smo toga da ta reforma ne ide baš u nekom smjeru kako treba. Meni kao i roditelju je to žao jer volio bi da se moja djeca odgajaju u nekom drugačijem okruženju i da prolaze neko obrazovanje drugačije nego ja. Mislim da se to ništa nije maklo od one razine kad sam ja išao u osnovnu školu, nažalost. Već onda su nastavljali u nekakve okvire, a smatram da, pa i osobno, nisam joj bio najizvrsniji učenik. Aha. Imao sam svoje faze koje su oscilirale, ovisno o motivaciji. Ja bih tu prije svega stavio naglasak na nastavnike. Dakle, nastavnici, profesori, oni bi trebali biti centar bilo kakve reforme. Oni su ti koji su prvi kontakt sa učenicima. Ja isto tako mogu reći, imali smo više ili manje opreme u učionici, ali zapravo taj predavač je onaj koji može i od malo napraviti puno ako je dovoljno interesantan, ako zna pristupiti djetetu, ako zna zapravo od njega motivirati i zainteresirati. Jel? Tako da i neke predmete kao što su povijest, koji mi nisu bliski jer sam ja isto više tehnički tip, ako je dobar profesor, on bi me onda jako, jako zainteresirao. Tako da, evo, stvarno, mi moramo gledati kako motivirati naše nastavnike, kako motivirati naše profesore da se nasjećaju kao nekakvi građani trećeg reda, jer oni imaju jako veliku odgovornost prema tome kako odgajaju našu djecu, odnosno budućnost naše države. Samim time, stvarno oni preuzimaju taj jedan veliku odgovornost i veliki rizik i puno toga je na njima. Gospodine Šesniću, puno vam hvala na ovom gostovanju i prvenstveno na nekakvom širenju ideja o kojima se malo govori, pogotovo u zadnje vrijeme. Hvala lijepa na prilici. Poštovani gledatelji, bio je ovo Frane Šesnić, a u nastavku programa svakako pogledajte naglaske iz nekih razgovora u današnjem danu, a podsjećam još jednom, očekuje vas u 16 sati i razgovor sa glavnim tajnikom Vijeća Europe, stoga ostanite dalje uz N1.